S obzirom da je slušanje vještina koja se odvija svjesno, da bismo dobro razumjeli sugovornika i ono što nam želi reći, trebamo svjesno odlučiti slušati ga i ne prekidati ga u govoru dok ne napravi stanku. Pažljivo slušanje trebamo popratiti odgovarajućim neverbalnim znakovima, na primjer kimanjem glave ili izrazima lica, gledanjem osobe u oči i usmjeravanjem pozornosti prema onome što govori. Postavljanje pitanja. Tijekom razgovora preporučuje se postavljanje potpitanja koje bi razjasnili poruke koje nam sugovornik šalje. Slušač treba, ako je tijek razgovora takav, postavljati pitanja kako bi pokazao interes ili razjasnio nedoumice. Tijekom nekih razgovora potrebno je olakšavanje ili facilitacija kojom kao slušači pokazujemo empatiju prema govorniku i verbalnim ili neverbalnim znakovima dokazujemo mu da ga slušamo i razumijemo njegovu poruku. Često pretpostavljamo da smo razumjeli ono što je sugovornik rekao, no pretpostavljati nije isto što i znati i zato valja provjeriti svoje razumijevanje izgovorenoga. Česti nesporazumi u komunikaciji proizlaze upravo iz tog razloga. Prepoznati neizrečene misli ili emocije sugovornika možemo postići promatranjem neverbalnih znakova kod sugovornika. Sugovornici često i verbalnim znakovima pokazuju svoje osjećaje tijekom razgovora i treba im pokazati empatiju i razumijevanje prema onome što govore. U izražavanju empatije treba izbjegavati donošenje sudova ili interpretaciju emocija. Cilj je reflektiranja, poticanje razgovora tako da se govorniku osvijesti kako ih slušač čuje i razumije, da bi sam sebi pojasnio i razumio poruku koju prenosi. Kako bismo potvrdili jesmo li dobro razumjeli sugovornika, kratko svojim riječima valja ponoviti ono što je on izrekao i poslušati njegovu reakciju. Parafrazirati treba bez osuđivanja i svoje interpretacije izgovorenoga. Zažimanje se uglavnom događa na kraju razgovora. Slušatelj pojašnjava, reflektira i parafrazira govornika.